Tako je jedna ona Jelena isto nastradala. Javljuje, kaže, slušaj, kaže, nije ni počelo prebrojavanje, a njoj je rekli, kaže, eno Dodik hoće ide da proglasi da je predsjednik. I ona jadno istrči na trg i kaže, evo je predsjednik. I živi u tom svijetu. Živi u tom svijetu. Eto, jel nije tako? Ni počelo se prebrojavati, nije izglasao za predsjednika Republike. Ženska je istrčala, a vi je potrčali za njom. A i ti se veselio, isto tako. Ti si čovjek trga, ti znaš što je. Ti si majstor trga. Dakle,